U slučaju kada bi se iz nekoga razloga našli bez posla ili ne bi ubrzo našli svoju službu, kućne sluge su zapravo riskirali da spadnu na to da se potucaju po ulicama. Naime, one sluge i sluškinje koje nisu imali gospodara jer su bili nezaposleni ili zato što su po vlastitom izboru otišli od poslodavaca, naprosto su se asimilirali sa skitnicama ili potpadali na teret javnoj skrbi. U Osijeku je početkom 20. stoljeća pojava secesije donijela bitne promjene u kulturi stanovanja. Velebne secesijske jednokatnice, a ponekad i dvokatnice izgrađene 1905. i 1906. u istočnom, tada perifernom dijelu Gornjega grada, dale su Osijeku izgled europskog grada ne samo zbog vizualnog dojma, nego i zbog higijenske razine, jer bez obzira što Osijek tada nije imao javni vodovod, te novo izgrađene zgrade u Čavrakovoj ulici, to je današnja ulica Europske avenije, navodim, imale su vodu iz slavine i engleski zahod. Navod završen. Naime, u postavljanju kupke i moderne zahode s kanalizacijom veliki kapital uložilo je 24 najmučnijih tadašnjih Osječana, između mnogih to je Matilda Gilming, Udana Kendall, Josip Povišil, Laura Nair, Albertina Sauter, Alfred Kestenbaum, kasnije Korski, doktor prava Hugo Špicer, odvjetnik Richard Kraus, baron Leopold Pfeiffer i drugi. Uz navedene uveli su i vodu iz slavine u svoje kuće, ubrzo i Isidor Frank, Oskar Weissmayer, odvjetnik Hinko Plach, Adam plemeniti Reisner, liječnik Ferdo Knop i drugi imućni Osječani. Gotovo su sve te kuće imali u podrumskom dijelu stan, pazi kuće s jednom sobom i kuhinjom, te praonicu, kotlovnicu i drvarnicu s ugljenom i drvima. U prizemlju je u dvorišnom dijelu bio stan za kuharicu koji se sastojao od kuhinje, sobe i, navodim, klozeta. Tu je bio i stambeni prostor s izbom u koju se ulazilo iz glavnog hodnika. Bila je povezana s kuhinjom. Iz glavnog hodnika ulazilo se u služinsku sobu, to su bile sobe 3 metra sa 3 metra bez prozora, koja je vratina bila povezana s predsobljem, a ono s kuhinjom. Iz predsoblja se moglo ići u sobu, te u klozet i u kupaonicu, te s druge strane u znatno veće predsoblje iz kojeg se moglo ući u 3 sobe s ulične strane. U prizemlju su još bile i kolnica, konjušnica i spremište. Na prvom katu su prema dvorištu, na dvorišnoj strani, koja je išla u slovo U, bile u svaku kuhinju služinska soba. U svaku od njih se ulazilo iz glavnog hodnika. U kuhinju je posluga iz svoje sobe mogla ući kroz hodnik iz kojeg se ulazilo lijevo u izbu, a desno u kuhinju. Podne keramičke pločice bile su u kuhinji, predprostor u hodniku, kupaonici i izbi. U sobama za sluškinju postavljen je brodski pod, a parket u sobama i predsoblju. Zašto je to navedeno? Zato što zaista o tom sloju ljudi u arhivskom gradivu nema puno, pa onda evo način življenja se može pratiti iz, rekla bih, toga rasporeda unutar kuća gdje se vidi da su evo i služinske sobe bile takove kakove su, odakle se ulazilo, izlazilo i kako su bile postavljene. Zbog pomanjkanja sačuvanog arhivskog gradiva teško je utvrditi kojim su tipovima služinčadi pripadale, te kakav je bio odnos broja služinčadi i broja članova pojedinih osječkih obitelji. No iz popisa stanovništva objavljenih 1890. i 1910. može se pratiti njihov udjel i struktura unutar zvanja i zanimanja imućnih obitelji koje su imale služinčad. Iz podataka može se uočiti da je u kućanstvima grada Osijeka bio znatno veći broj zaposlene ženske posluge u odnosu na mušku. U osječkim obiteljima kućne pomoćnice su bile u starosnoj dobi od 14 do 60 godina. Posluga u elitnim kućama smatrana je, navodim, boljom služinčadi. Odnos gospodara i posluge bio je spona između viših i nižih slojeva društva. Nadzor nad služinčadi bila je briga kuće domaćice koja se morala razumjeti u sve kućanske poslove, ali ne zato da ih obavlja, nego zato da bi mogla poslugu nadgledati. Onodobni sastavljači bontona, dakle lijepog ponašanja, znatnu pozornost su posvetili odnosu prema posluzi, pa navodim. Prije svega neka domaćica uvaži da družinče nije makina, nego da su to ljudi, to je bića koja nijesu nepogrešiva i savršena, da je to sirotinja vrlo slaba ili baš nikakve naobrazbe, završen navod.
pristojnosti preporučavala su da se supruzi ne svađaju pred služinčadi, da im djeca ne zapovijedaju, te da se starijoj posluzi obraća sa vi. Upozoravalo se da se obiteljske tajne čuvaju od služinčadi, koja često zna prenositi glasine. Poslugu je trebalo dobro hraniti, točno i na vrijeme plaćati, darivati joj korisne stvari, a ne tričarije, poticati da štede, da idu u crkvu, nadgledati njezinu čistoću, na primjer posteljinu, a ako oboli ne tjerati ju odmah u bolnicu, nego ju jedno vrijeme njegovati. Služinčad je pri ulasku u službu morala znati, navodim, da zapovjedi i naloge bezuvjetno slušati mora, nalaže li domaćica sama ili po drugima. Druženče treba činiti, čim nastupi u službu, naučiti da ne smije u sobu bez potrebe, a kada ulazi da vazda pokuca na vratima, ujedno da pita i odgovara, a ujutro i navečer da pristojno pozdravi. Završen navod. Gotovo da nije bilo sluškinja i sluga koji su cijeli život služili u kući jedne obitelji. U pravilu, kućna služinčad kada bi izgubila posao, nije iz jedne obitelji odlazila služiti u obitelj prijatelja ili poznanika obitelji u kojoj je do tada služila. Zapošljavanje žena iz nižih slojeva stizale su u Osijek iz obližnjih i udaljenijih, pretežito pasivnih, prenapučenih i siromašnijih krajeva, to je s mjesta Hrvatske, ali i iz južne Mađarske, to je iz Baranje, pa čak i iz Austrije. Njihov dolazak i rad bio je vezan uz egzistencijalne razloge i to najviše da se dokažu da su samostalne osobe. Žene nisu smatrane samo fizički slabije od muškaraca, nego i s manjim mentalnim sposobnostima. U to je vrijeme u Osijeku bilo oko 10% više nepismenih žena nego muškaraca, a nepismenost je bila zaista visoka. Služinčad je morala imati takozvanu službovnicu ili knjižicu služinsku, koju je izdavala zavičajna politička oblast. Vrijedila je kao iskaznica za putovanje. Nijedan gospodar nije mogao u službu uzeti služinče bez te knjižice u kojoj se uz ime i prezime navodio opis te osobe. Odakle je rodom, kojoj općini i kotaru pripada, godina rođenja, vjeroispovijest te izgled osobe. Knjižicu je zadržavao gospodar koji je nakon raskida služinskog odnosa upisivao služinačke odlike, dakle vjeran, vjerna, vješta, marljiva, čudoredna ili nešto drugo. U imućnijim obiteljima kuhinjom se bavila kuharica, sobe je spremala dobro uvježbana sobarica, a za teže poslove je pozivana takozvana prosta sluškinja. Za veliko pranje brinula se pralja ili takozvana vešarica, koja je rublje ili prala u kući imućnog domaćina gdje je i stanovala, ili prljavo rublje odnosila svojoj kući i u kuhinji punoj pare od kipuće vode i sapunice prala rublje. Prikupljeno rublje je najprije, dakle to moramo zaista zamisliti, drugačije ne možemo si danas predočiti. Znači, prikupljeno rublje je najprije namakano u golemoj kaci zvanoj parenica. Potom se dodavao pepeo od drva poliven otopinom kamene sode. Nakon toga se rublje dugotrajno i mukotrpno trljalo o velike riljače, a potom ispiralo i sušilo na konopcu. Odjeću, garderobu, dakle članova obitelji, dotjerivala je takozvana šnajderica. Ako je u obitelji bilo djece, o njima se najprije brinula dadilja, poslije kinderfrajla, a napokon guvernanta koja je u kući ostajala sve do kćerine udaje, te odrasloj djeci služila kao garden dama, dakle pratilja mlade djevojke na javnim mjestima. Plaća se služavkama isplaćivala po dogovoru, pa je na primjer za godišnju plaću gospodar na ruke novac davao služinčadi za protekla 3 mjeseca, odnosno mjesečno za dogovoreni, ako je bio dogovoren kraći rok. Za obavljeni posao su primali plaću i osiguranu sobu za služinčad, odjeću i hranu. Sluškinje su morale biti starije od 15 godina, a ako bi se za kućanske poslove uposlilo, na primjer navodim, 12-godišnje dijete, moglo je obavljati samo lakše kućanske poslove. Završen navod.
Srednje imućna obitelj je imala kućnu pomoćnicu koja je u domaćinstvu obavljala, navodim, uglavnom sav kućni posao, spremanje stana, kuhanje, pranje rublja, čišćenje stubišta, kao i uličnog pločnika, tavana i podruma, te održavanje vrta. Završen navod. Većinu navedenog posla bi obavljala nakon poslova u kuhinji i to nakon ručka. Kućna je pomoćnica kao i ostala služinčad imala mjesečnu novčanu naknadu te besplatnu sobu ili na primjer stan u suterenu, dakle soba, kuhinja, smočnica i zahod u dvorišnom dijelu kuće. Za korištenje stana imala obvezu plaćanja doprinosa i to na primjer dimnjačarinu, korištenje zemljišta, potrošnju struje i vode. Služinčad nije smjela bez gospodareva dopuštenja primati posjete, navodim, a najstrože i pod kaznom zabranjeno im je dati ikome noćišta bez gospodareva znanja. Završen navod. Ukoliko bi služinčad napustila zaposlenje, imala je obvezu napustiti stan ili sobu za sluškinje, odnosno iseliti se i to najdulje u roku od 30 dana od kada je posao napustila, a ako bi, navodim, skitajuću služinčad uočili gradski redarstvenici, kaznili bi ih i otpravili u zavičaj. Upravo je broj angažiranih sluga i sluškinja se razlikovao srednje i dobro stojeće građanstvo. Pri tome je opće poznato, iako je bilo izuzetaka, da su sluge i sluškinje podlijegali mjerama koje su im ograničavale ili čak branile da se vjenčaju dok su u služinskom položaju. Inače im je bila otežana udaja ili ženidba, jer do vjenčanja je moglo doći tek kada bi se razjasnilo jesu li parovi koji su se namjeravali vjenčati imali dostatne prihode, te kada im je zato gospodar dao pristanak. Služinčad je morala po nalogu gospodara točno i neumorno ispunjavati sve usluge za koje su bili unajmljeni. Gospodar je bio taj koji je među služinčadi raspoređivao poslove, a oni, iako su bili unajmljeni samo za određene poslove, na primjer kućne pomoćnice,